Hutovo blato je jedinstveni park prirode smješten u Hercegovini nedaleko od Čapljine, poznat kao jedno od najvećih močvarnih područja u ovom dijelu Europe. Ova zelena oaza prostire se na više od 7000 hektara i predstavlja utočište za preko 200 vrsta ptica, od kojih mnogi ovdje nalaze svoje zimovalište ili odmorište tokom seobe. Bogatstvo biljnog i životinjskog svijeta čini ga pravim rajem za ljubitelje prirode, ribolovce, fotografe i sve koji žele doživjeti mir i tišinu daleko od gradske vreve. Posjetioci Hutovog blata mogu uživati u vožnji čamcem, kroz mrežu jezera i kanala, otkrivati skrivene uvale i ptičja staništa ili se uputiti u šetnju edukativnim stazama koje vode kroz ovo čudesno močvarno područje. Park nudi i mogućnost sportskog ribolova, vožnje biciklom te posmatranja ptica, što ga čini idealnim mjestom za aktivan, ali i opuštajući boravak u prirodi. To je mjesto gdje se priroda i čovjek susreću u savršenom skladu, a svaki posjetilac odlazi sa osjećajem da je dotekao nešto posebno i autentično.